Mističarka Marija Sima i duše iz čistilišta. Marija Sima, poznata je katolička mističarka s darom komunikacije s dušama iz čistilišta. Treba reći da Marija nikad nije sama tražila da je duše posjete, nikada ih nije zazivala ili usmjeravala na bilo koji način. Uvijek su same dolazile. Zapravo, sve te duše su joj rekle da im Bog u svojem velikom milosrđu dopušta da od nje prime žrtvu i molitve kako bi se njihovo vrijeme u čistilištu skratilo. Kako kaže Marija, duše u čistilištu najviše rastužuje što su ih njihove obitelji u potpunosti zaboravile. S pravom se tako osjećaju jer ne primaju nikakvu duhovnu pomoć od onih kojima su oni sami pomagali za vrijeme života. Samo je mali broj molitava upućen njima čak i za vrijeme sprovoda. A upravo im je molitva najpotrebnija. Sve komemoracije i sjećanja priređena u njihovu čast, iako dobronamjerna, ne pomažu im u oslobađanju od patnji te od pročišćavanja. Duše iz čistilišta upozorile su da svećenici i časne sestre uvijek i bez iznimke trebaju nositi svoju posvećenu odjeću, habite kad god je to moguće. Da svećenici i đakoni trebaju uložiti sve napore da daju pričest vjernicima, iako je ponekad potrebno više vremena za to. Da je pričest na ruku potrebno izbjegavati koliko je god to moguće. Da bi držanje za ruke tijekom molitve Očenaš za vrijeme svete mise trebalo izbjegavati, ali da bi znak mira koji dajemo drugima trebao biti kratak, jer je u tom trenutku Isus Krist prisutan na oltaru i da moramo imati sav fokus na njega u tom trenutku. Nakon Djevice Marije, Sveti Josip je jedan od najsnažnijih svetaca koji pomaže dušama u čistilištu. Anđeli, osobito Sveti Mihael i naši anđeli čuvari, također stoje pred prijestoljem Božjim i mole i vape za naše oslobođenje. Također Mariji je pokazano da se najveći broj duša iz čistilišta oslobađa upravo na Božić, zatim na Veliki petak, Uzašašće, dušni dan i na blagdan Velike Gospe. Nijedna duša se ne bi htjela vratiti iz čistilišta na zemlju. Oni imaju znanje koje je beskrajno izvan našeg, za razliku od patnje koju poznajemo na zemlji. U čistilištu, čak iako je duševna bol užasna, postoji sigurnost da ćemo vječno živjeti s Bogom. To je nepokolebljiva sigurnost. Radost je veća od boli. Ne postoji ništa na zemlji zbog čega bi mogli poželjeti ponovno živjeti ovdje, gdje čovjek nikad nije ni u što siguran.